Dobro večer, ja sam Ilija Radić, počinje Newsnight. U iduća dva sata pratimo i analiziramo sve aktualnosti današnjeg dana. Ja ipak nisam tak naivan tip. Bez obzira što bi se Plenković obračunavao, jer mi smo iz istog kvarta, ne? A on je puno više bio s mamom i mi nismo iz istog kvarta i tamo gdje sam ja odrasao, on bi došao vjerojatno u blindiranom autu. Sad malo pretjerujem, ali namjerno. Dakle, te fore izađi i bori se, nije meni do debate s Plenkovićem. Rukavica izazova za kvartovski fajt bačena je u lice. Milanoviću je odbio i nastavio po svom, reda uvrede i optužbe. Pred sutrašnji intervju na N1 televiziji otkrio je metak u Turudićevu autu, stajao je mjesec dana bez da je itko primijetio. Plenković uzvraća, kršitelj Ustava nije relevantan dok ne da ostavku. Kako u izbornu utrku sa startnih 0,5% podrške? Tajnu outsidera u Newsnightu otkriva predsjednik stranke Republika Damir Vanđelić. Kate Middleton je postala nova muza teoretičara zavjere. Cijeli svijet razglaba o tome gdje je i jesu li snimke i fotografije koje izlaze u javnost fake news. Za Newsnight stanje u kraljevskoj obitelji analizira stručnjak za protokol Zdeslav Berković. Dvoboj dvojice predsjednika, vlade i države prerasta u pravo kvartovsko mjerenje hrabrosti. Plenković je jučer pozvao kolegu s Pantovčaka na Megdan. Kaže, hajde, dođi na sučeljavanje odmah, ali prvo daj ostavku i postani legitiman kandidat. Predsjednik je još jučer na taj poziv odgovorio na Facebooku, a do današnje izjave za medije nije se predomislio. Ja već danima ponavljam, više neću, sutra sam na N1, neka svi gledaju, govorit ću o stvarima koje su vitalnije za Hrvatsku. Ovo da je HDZ osuđena zločinačka organizacija, pljačkaški pohod u stvari u kontinuitetu već 30 godina, to svi znaju, a ja ipak nisam tak naivan tip. Bez obzira što bi se Plenković obračunavao, jer mi smo iz istog kvarta, ne? A on je puno više bio s mamom i mi nismo iz istog kvarta i tamo gdje sam ja odrasao, on bi došao vjerojatno u blindiranom autu. Sad malo pretjerujem, ali namjerno. Dakle, te fore izađi i bori se, nije meni do debate s Plenkovićem. Imali smo je 2016. i u glasanju cijele Hrvatske je bio razbijen. I to opet nije jamstvo da ćeš dobiti izbore. Sve je bitno. Debata, pa žele da dam ostavku da bi mogli sve do kraja zarobiti i porobiti. Pa nećemo tako, braca, mislim, pa nisam baš tak naivan. Dakle, ovo radim zato što moram, kao što sam se i kandidirao i bit ću premijer zato što ste me natjerali na to. Jer razbojnike gurate za državne odvjetnike. Taj čovjek je razbojnik, to je razbojničko ponašanje. Baš je zanimljivo ovako kad gotovo svaki dan u medijima imamo i Milanovića i Plenkovića. Za odgovor ni za jednu uvredu i prozivku ne treba čekati dugo. Nakon predsjedništva HDZ-a Plenković je odgovorio Milanoviću. Kaže, kršitelj Ustava, to je novi nadimak koji je Plenković dao Milanoviću, za njega ne postoji dok ne da ostavku. Dotad je DIP-ov problem, kaže premijer. Pa dobro, čujte, kad nekoga imate u debati dva puta, pobjedite ga i nakon toga postanete predsjednik vlade, on ode u privremenu političku penziju SDP-a, onda ja mislim da je kršitelj Ustava sigurno dobro ocijenio te debate. On ostaje u kampanji, kaže, Ustavni sud je na konferenciji za medije tada rekao da će, ako to bude potrebno, reagirati shodno određenoj situaciji. Mislite li da je sada potrebna ta reakcija? Ako on javno kaže da nastavlja sudjelovati u kampanji, iako mu Ustavni sud rekao da ne bi trebao, svakako ne u svojstvu predsjednika. Kršitelj Ustava ne postoji u ovoj kampanji. Kad da ostavku, dođe se sučelit, da ponovno izgubi jednom, dva put, tri put, pet puta, koliko god treba, onda ga možemo komentirati. Do tada on je predmet isključivo DIP-a i Ustavnog suda. Ustavni sud je zapravo donio mišljenje. Jesu li trebali donijeti odluku? Mislite li da bi to na nekakav način promijenilo ovakav stav predsjednika? Morate to pitati Ustavni sud, ne mene.
Milanović i dalje tvrdi da je njegov Rubikon bilo imenovanje Ivana Turudića na mjesto glavnog državnog odvjetnika. Budući da je, osim što je kandidat na izborima, ma koliko god Ustavni sud to zabranjivao ili se Peđa Grbin tobože susprezao od spomena njegova imena, on je i dalje predsjednik Republike i ima uvid u stvari nedosižne običnim smrtnicima. Jedna od tih stvari je istraga oko metaka pronađenih u Turudićevu autu. Evo predsjednikovih saznanja. Pa nisam siguran da je propucan, osim ako se nije sam ranio. To je prvi auto koji se valjda pokušao samoubojstvo. To je bilo prije mjesec dana. To znate, ne znate. To su jedne novine objavili, to vam ja kažem, jer kao predsjednik imao sam uvida u neke elemente i imam informacije. Dakle, to što se dogodilo, a Bog te pita šta se dogodilo, je bilo prije mjesec dana. E sad, kako se taj metak nije pretvorio uslijed djelovanja kalcijevog karbonata u biser, pa bi vrijedio više od automobila, to ne znam. Ali gospodin je odmah dobio blindirani auto. On to voli. Kad smo bili djeca na kvartovskim igralištima, često se moglo čuti ono djetinje "moj tata je jači od tvog tate". Kako našom politikom ne vladaju djeca, samo se nekad tako ponašaju, njihova inačica te izreke glasi "moj sin je slađi od tvog sina". Tako je nakon što je premijer Plenković ovog vikenda s mlađim sinom prošetao Cvjetnim trgom, a sa starijim otišao na misu, danas uslijedio i Milanovićev odgovor. Samo što bi on svog sina Hrvača od preko 100 kg, kaže, malo teže ponio na rukama. A nakon toga je još jednom pomoću inertnih crijeva objasnio zašto neće dati ostavku. A Plenković je sada u fazi da glumi smjernog oca i dobrog čaču i ja sam gledao da i moj sin dođe sa mnom da se slikam. On doduše ima preko 1,90 m i 110 kila. To ne bi bio problem. Ubukao bi je njegov modnarsko odijelo, stavio kapicu i pridržao, ali na pripremama reprezentacije. Tako da ne mogu se mjeriti sa Plenkovićem u ostavljanju dojma koliko je on dobar otac i kako se slika sa djetetom od 2 godine dok daje izjavu "majko Isusova". Hrvatska je tragedija zadnjih 8 godina, to je tragedija. S tim što je grčka tragedija bazirana na mitu, a hrvatska na korupciji. Ja ako dam ostavku, kada bih je dao? Ustav kaže dolazi predsjednik Sabora, to je još uvijek Jandroković, ne dugo. Ali onda je Jandroković dao ostavku jer želi biti na listi. I onda on, to sam kaže, određuje da će to biti Reiner. A onda Reiner kaže, ne, bit će moja strina, hoću ja biti na listi. Šta je to? Mislim, ti ljudi su čak ono intelektualno dosadni, neimativni. To su spori mozgovi, kao inertna crijeva. Slabo je to sve skupo. Slabo i kradljivo. I zato rijeke pravde dolaze, bez obzira što smo u Šotoventu na obali mora. Good riddance, odnosno voda donijela, voda odnijela. Diluvijalna politika. HDZ je diluvijalna stranka, dakle odniče i ko poplava. Niko se neće otopiti, niko se neće polomiti. Svima će biti lijepo, uživat će u plodovima i u krađevinama i to je to. Plenković uzvraća, nije on jedini tog dana bio u subotnjoj šetnji Zagrebom sa sinom. Radili su to, kaže, i oporbeni zastupnici na prosvjedu protiv vlade. Samo ja. Pa nismo vidjeli do sada niti jednog političara. Slabo pratite. Bio vam je Grbin isti dan sa djetetom. Bila vam je Sandra Benčić s djetetom. Što bi ja trebao biti izjavu bez djece? Molim? Davali ste izjavu, on je bio tu oko vas, otvoreno je bio. A gdje je bio? Koga je vidio dok sam dao izjavu? Kamere su ga uhvatile i fotorevolte. Pa je li to neki grijeh? Pa može se protumačiti različno. A kako se može protumačiti? Objasnite mi to. Šta bi trebao se odreći djece uz ovoliko posla koje ima? Pa nije, ali samo od jednom ste doveli djece. Nije točno. Nije, Slavo. Googlajte malo, napišite. Dobro, je li to bio neki strateški potez, činjenica da ste došli s djetetom baš taj dan kada je trajao prosvjed pa ste htjeli možda dati drugu sliku Hrvatske? Vi govorite često dvije Hrvatske. To je pitanje. Je li to bila neka poruka? Došao sam sa sinom koji ima 2 godine, koji ima pravo valjda malo na tatu u svom životu. Bila je subota, bio je dan Narcisa. Došli smo na Cvjetni podržati sve akcije koje imaju za cilj borbu protiv karcinoma, budući da smo protiv te maligne bolesti od koja je nažalost uzročnik drugi po redu smrtnosti u Hrvatskoj, podržati udrugu Pink Life u ovom konkretnom slučaju koja se plemenito bori protiv ove bolesti i pomaže onkološkim pacijentima. To je sve.
Baš je lijepo vidjeti da ljudi uče na greškama. Nekadašnji mladi lav HDZ-a Karlo Ressler bio je Plenkovićev štićenik, čovjek kojeg je, zamjerivši se pola stranke, hrabro gurnuo na prvo mjesto liste za Europski parlament. No mlad je europarlamentarac nakon toga ipak pokazao da je neiskusan i da ne shvaća glavnu devizu politike – ja tebi, ti meni. Umjesto da na unutar stranačkim izborima čvrsto stane uz čovjeka koji mu je ime proslavio i veliku plaću omogućio, Ressler je tada pragmatično rekao da nema bjanko podrške ni jednoj opciji unutar stranke. Zato je sada Ressler na braniku lika i djela Andreja Plenkovića. Mislim da svjedočimo posljednjih nekoliko dana praktički nikada viđenom kršenju temeljnih ustavnih odredba, jednom bahatom prijeziru koji ide prema temeljnim pravilima političke utakmice, i to je nešto što je zabrinjavajuće. Činjenica da je predsjednik još jednom potvrdio da nema dovoljno hrabrosti, bez obzira na sva ta junačenja koje praktički slušamo svakodnevno, odlučiti se suočiti, odlučiti ući u političku bitku, u političku utakmicu sada, u ovih još malo više od 3 tjedna, suočiti programe, suočiti ono što on može ponuditi Hrvatskoj. A činjenice su takve da, nažalost, bez obzira kakva je danas situacija, hrvatska oporba nema suvislih ideja, suvislih programa, konkretnih rješenja na ono što muči hrvatske građane, a najmanje od svega imaju ljude koji mogu ponuditi takve promjene. Očekujem i od oporbe da prepozna ono što je dobro, bez obzira na ovo izborno vrijeme. Činjenica je da ako netko nastoji, ako neko ima ambiciju preuzeti vlast, pa valjda sa nekakvim svojim kompetencijama, sa nekim referencama može i trebao bi pokazati da ima sposobnosti upravljati Hrvatskom u ovakvom vremenu. Ako su to kompetencije koje je platforma Možemo pokazala u Zagrebu, mislim da to nije dovoljno. Vidjeli smo ovdje da bez obzira na cijelu njihovu kampanju, pokazali su se kao opcija koja je ideološki isključiva, sa druge strane komunalno, objektivno neuspješna. Dobro, kažu s druge strane, ako je ta kvartovska šora grupna, imamo i mi svog briselskog aduta. Fred Matić u obrani stava aktualnog predsjednika citira poznatu uzrečicu prvog predsjednika. Stvarno, kada bi predsjednik dao ostavku, HDZ bi zajašio cijelu državu. I ovako sve drži, od udruge Leptirića do sabora, vlade, tajnih službi, DORH-a, svega živog. U našim zakonima nema uopće izbora za premijera. Premijer se bira kasnije, potpuno nakon izbora. Nema izbornog ciklusa ili izbornog procesa za premijera. Vi ne vidite da postoji neki prostor? Za sad su se pojavile teze da bi predsjednik mogao dati ostavku u zadnji tren, u petak, u 23:59. Pokojni predsjednik Tuđman ima onu izrečicu koju ja ne volim, ali evo, sad je dobro došla, kibi dabi. Moja teza je od početka bila, svi oni nezadovoljni koji su bili neodlučni, onih 19-20%, to su u stvari 99% njih je birača SDP-a koji su bili nezadovoljni nekakvim našim politikama i sada su se probudili. Ali probudili su se i zbog toga jer je dogorilo do noktiju i vidimo i sami da situacija, bar ta politička situacija je u državi katastrofalna. No, nije hrvatska politička knjiga spala na dva slova, odnosno dvije stranke. Ima tu i onih koji se uporno dijele i od Milanovića i od Plenkovića, sve dok se ponovno ne sjedine, vjerojatno nakon izbora, ovisno o tome kako prođu. Što znači vlada nacionalnog spasa i vidi li se u takvoj vladi, komentirala je i Sandra Benčić. Poziva Plenkovića na sučeljavanje o bitnim pitanjima. Mi smo spremni sudjelovati u vladi kao vladi, samo u onoj koja je formirana od centra na lijevo. Mislim, znate li vi uopće što znači ta egida vlada nacionalnog spasa? Pa, ja ne znam točno što to znači. Se Zoran Milanović u međuvremenu. Shvatili smo da se čuo Peđa Grbin. Vi ne. Vas nije kontaktirao. Ne, nisam kontaktirao. Mislim da, kako da kažem, nema ni potrebe da sad njega zovem i pitam šta ste mislili po time i time, niti bi. Ne, mislim sam općenito, ako poziva ljude da glasaju i za vas, i za ovoga, i za onoga, i da će voditi u neku vladu koja vidi i vas, pa da ste čuli. Mislim, ono što je potpuno jasno je da je cilj, naravno, smjena HDZ-a i rušenje korupcijske hobotnice. To je sigurno i nama cilj. S time da, mi smo jasno rekli koji su naši uvjeti oko participacije u vladi, i ja zaista vjerujem da će centar
blok oko SDP-a i oko nas moći imati dovoljno da formira. A što ako je on mislio da bez obzira na broj glasova, nego da naprosto želi to formirati? To je kibi da bi nemojmo odgovarati na tako hipotetska pitanja, zbilja ne. Dakle, vlada nacionalnog spasa Zorana Milanovića s Mostom, DP-om i ostalima ne? Mi u tu vladu nećemo ići, da. Koliko Milanović se ne uključi u zadnji čas u tu trku, onda ćete se praktički sučeliti vi s Andrejem Plenkovićem u toj prvoj izbornoj jedinici. Očekujete li vi sučeljavanje onda po medijima s njim? Mislite da će on pristati na to? Pa odnosno, ja... pozivate li ga vi na to? Apsolutno, apsolutno pozivam i jedva čekam da imamo sučeljavanja o bitnim pitanjima. Ne o nekim spinovima, ne o šta je ovaj rekao, šta je onaj rekao, nego o programima. Ja to jedva čekam. Posebno o ekonomskom programu za Hrvatsku, jel? O kojoj on nikad ništa nije suvislo rekao. A Domovinski pokret na krilima subotnjeg stranačkog sabora vjeruje da se pretvara u sve ozbiljniju političku opciju desnog konzervatizma. Svoje redove su pojačali ljudima koji su proteklih 5 godina bili izgubljeni u prijevodu briselskih hodnika, pa se pred europarlamentarne izbore opet pojavljuju. Mislav Kolakušić im je potvrđeni koalicijski partner, a Ivan Vilibor Sinčić još uvijek nepotvrđeni. Pa logično, jedan je Živim zidom sprječavao deložacije iz kuća, drugi Živim zidom sprječavaju deložacije vijenaca u Dunav. Na valu novih partnerstva DP-ovci su protiv svih drugih opcija i protiv Milanovićeve vlade nacionalnog spasa i protiv ovakvog HDZ-a. A s kakvim HDZ-om bi mogli, odgovor na to nismo dobili ni od Stjepe Bartulice. Ovo što lanciraju oko tajkunske stranke i slično je ne samo neprincipijalno, nego nema veze sa istinom. Ako zaista želimo da drugi ljudi i druge politike se tu provode, onda je preduvjet da mi sami se možemo oko nekih stvari dogovoriti. Mi smo pokazali da možemo, drugi ne žele, pa će birači suditi. Gospodin Janša je pristao dati jednu poruku podrške Domovinskom pokretu. Zahvaljujem mu na tome. Mislim da je to ispravno. On je bio gost ovdje na jednoj ljetnoj akademiji prošle godine. Družili smo se, upoznali smo se i prepoznao je zapravo naše namjere i na evropskoj razini što treba promijeniti i zahvaljujem na tome. Ne samo on, nego je... Znači, podupire vas, a ne više HDZ i Plenkovića. Pa evo, mislim da su bili poruka, dobri, vozili su avionu. Mislim da je poruka jasna. Sad, trebao bi on odgovoriti šta misli o Plenkoviću. Ovo što izvodi predsjednik Republike nije odgovorno. Dakle, još ću jednom ponoviti, odgovorni državnici ne stvaraju kaos i nered i neizvjesnost. Dakle, oni trebaju biti faktor stabilnosti. Često ističe da razni ljudi srozavaju ugled raznih institucija, pa glavni državni odvjetnik zadnji. Međutim, njegov način i retoriku koji koristi, zapravo on srozavaju samo funkciju, svoju funkciju. Ovakav HDZ isto je jako daleko od naših stavova. Što to znači? Dakle, ovakav HDZ sa Andrejem Plenkovićem na čelu, pa evo, bez čak, njega bili bio prihvatljiv? Evo, čak jedan Janša iz Slovenije prepozna kako se stvari promijenile i kako danas izgleda politika u Hrvatskoj. Prema tome, nije to samo moja observacija. Gledajte, ja neću se previše ovdje baviti HDZ-om. Ima sigurno pojedinaca u HDZ-u koji slično razmišljaju kao ja i vjerojatno bi pozdravili suradnju sa DP-om, ali to je stvar za njih. Plenković... Kaže vaš bivši predsjednik Miroslav Škoro da mu je bila greška što je rekao može HDZ, ali bez Plenkovića. Ja. Vi sad nećete istu grešku napraviti, ili? Ja neću sad ulaziti u HDZ-ovske unutarnje stvari. Most i Hrvatski suverenisti čvrsto guraju svoj put. Marijan Pavliček stavlja znak jednakosti između Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića. Meni je žao što u biti se samo vrti već evo zadnjih 10 dana verbalni sukob ili sukob preko društvenih mreža između Milanovića, koji službeno kao nije u kampanji, u biti je, i Plenkovića. I da se uopće ne priča više o programu. Znači, da se uopće ne spominje što se nudi,
koji program i što nude pojedine stranke ili koalicije za dobrobit hrvatskog društva. To je meni izuzetno žao. Ja u ovom trenutku stvarno smatram da imamo s jedne strane lice i naličje iste politike. Znači, to je s jedne strane Zoran Milanović, upamćen kao premijer najnesposobnije hrvatske vlade. I s druge strane Andrej Plenković, upamćen kao premijer najkoruptivnije hrvatske vlade. Znači, ja bih između njih dvojice stavio znak jednakosti. Stavite jednog na čelo HDZ-a, drugog na čelo SDP-a, vi ne bi primijetili razliku. Znači, oni su u ideološkom smislu apsolutno jednaki. I čim je Pavliček prozvao Milanovića da priča, da ne priča o programu i čim su ga drugi kritičari pozvali da samo radi kaos, prijeti i svađa se, on im je već danas odgovorio. Može on i o konkretnim problemima, ne u izjavi, ali na Facebooku. Prosječna mirovina ne samo da je sada manja u odnosu na prosječnu plaću, nego je u konstantnom padu i bit će još i niža, kupovna moć umirovljenika još manja. Sve osnovne namirnice, ono što je čovjeku potrebno i na što troši većinu svojih prihoda, to je postalo preskupo. Ne živimo više u 2011. kada nije bilo inflacije, živimo u vremenu kada ljudi trče u dućane i gledaju kako stvari preko noći poskupljuju. Da, neki žive bolje, ali 65% hrvatskih ljudi radi za plaću koja je niža od prosječne. Koliko je u Hrvatskoj sve bezobrazno skupo, najbolje znaju naši ljudi koji žive blizu granice. U Italiji ili Austriji mnoge su stvari puno jeftinije. A ne mora nužno tako biti. Imamo inflaciju pohlepe. To je strateški hrvatski problem kojemu se vlast u Hrvatskoj mora posvetiti. A tajna je u načinu poslovanja trgovačkih superlanaca. Da ne govorimo o profitima banaka. Država ima instrumente kojima može to riješiti, kao što smo se znali obračunati s bankama na fin način. Eto, Milanović je nakon 4 godine krize detektirao problem. Možda u idućem statusu ponudi i rješenje. A potražit ćemo ga i sutra u 20 sati kada će u sklopu Newsnighta u ekskluzivnom intervjuu s predsjednikom Republike razgovarati kolegica Nataša Božić. Ovom prilikom napominjemo da smo poziv za intervju već nekoliko puta uputili predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću. Odgovor još nismo dobili, pa evo koristim i ovu priliku da njega i njegov tim podsjetim da imaju poziv i da oni dalje vrijedi. Za kraj ove analize pustit ćemo vam predizborni spot Mosta koji je upravo objavljen. Iznenadit će vas i rep dionica Nikole Grmoje. 1, 2, 3 i... Nemaš kad odustati, na tvojoj strani ima nas. Posustani, baš zato i na glas. Spremaš se obuzdati bijes, obale i mora pljen. Epidemije za tren, skini maske. Padali su dronovi za pelo, u obnovi moraš van, a sve lockdown. Kada su zatvorili, glasno smo govorili, znamo plan i trebaš nam. Vraćili se fondovi, sakriveni euri, opet vijest, afera čest. Dobro uvijek, od zla brani, ima nas na tvojoj strani. Na tvojoj strani gledaš ljude neznane, šume, rute, migrante. I pomisliš za tren na Dublin znane sve. Veslaš rijekom istine, čekaš stare frendove da se vrate za uvijek domu svome. Padali su dronovi za pelo, vi moraš van, a sve lockdown. Kada su zatvorili, glasno smo govorili, znamo plan i trebaš nam. Vraćili se fondovi, sakriveni euri, opet vijest, afera čest. Dobro uvijek, od zla brani, ima nas na tvojoj strani. Odlaze vani sestre i braća daleko od dida. Godine brojiš, dane i sane, možda se vrate, mole se majke. Vatrene gađe. Heroje pamti, dižemo barjak, slavimo banjak. Dom uvijek brani, ima nas na tvojoj strani. Padali su dronovi.
više, sivi dani, ima nas na tvojoj strani. Ustavni sud je na temelju prijedloga parlamentarnih političkih stranaka imenovao članove etičkog povjerenstva koje ocjenjuje ponašanje sudionika izbora tijekom izborne promidžbe i samog postupka izbora, te provodi izvan upravni nadzor izborne promidžbe. Stranka do kraja tjedna moraju Državnom izbornom povjerenstvu predati kandidacijske liste za predstojeće parlamentarne izbore. Rok je petak 29. ožujka u ponoć. Nakon objave lista pravovaljanih kandidata kreće i službena kampanja. A zbog finaliziranja izbornih lista danas se sastalo predsjedništvo SDP-a s njihovim koalicijskim partnerima u Rijekama pravde. Sastanak je pratila Ema Bašić koja nam donosi najnovije informacije. U 16 sati predsjedništvo, a od 18 sati traje glavni odbor SDP-a koji bi trebao definirati i konačne liste s kojima će takozvana točkasta koalicija koja je uvelike promijenila lice i naličje od početka ovih takozvanih predkampanja izaći na izbore. Ono što smo imali prilike doznati i u našem javljanju, a i u kasnijim javljanjima u kojima su se članovi SDP-a obratili javnosti, velik dio lista i dalje ima takozvane prve na listama iste nositelje, a to su primjerice Jakšić, Lalovac, Bauk, dakle svi oni isti akteri koji su se i očekivali kada je i prvi put komunicirano tko će biti prvi na izbornim listama od SDP-a. Ono što je drugačije i što smo imali prilike neslužbeno doznati jest vezano za pitanje koliko su koalicijski partneri dobili pozicija na listama, pa smo tako doznali neslužbeno da najviše pozicija je dobila stranka Centar, čak 11, bilo je nešto i nečkanja u krugovima stranačkim, je li to potez koji se trebao na taj način napraviti, no čini se da su do njega došli i zaključno s obzirom da na glavnom odboru neslužbeno doznajemo izlaze upravo sa tom listom. Oni koji su nešto lošije prošli su svakako Reformisti, a vrijedi i naglasiti da u listama tek dvije žene od 10 izbornih jedinica za uzimaju prvo mjesto. No treba pričekati kraj glavnog odbora koji se očekuje da bi mogao potrajati i do kasno u noć. Ono posljednje što smo imali prilike čuti iz prostorija SDP-a je da se razlomio pljesak nakon govora jednog od stranačkih članova. Ja ću samo napomenuti da je u onom glavnom uvodnom govoru SDP-a Peđa Grbin rekao da bi zapravo svi iz SDP-a trebali biti ponosni na ove liste, nikako ne osjećati sram s obzirom da su one sastavljene na način kako on tvrdi da je kombinirana mladost, a s druge strane i iskustvo stranačkih partnera, ali i stranačkih članova koji će izaći sa izbornih lista u kampanji na izbore. Podsjećam još jednom, datum kada se trebaju konačne izborne liste sastaviti je 29. ožujak, tako da je SDP-u ovo jedan od zadnjih vlakova, no nije jedinom s obzirom da znamo da stranke su upravo u ovome tjednu odlučile izlaziti sa svojim izbornim listama. Imali smo prilike vidjeti i predsjedništvo HDZ-a nešto ranije u programu koje je također u debatama bilo kako i na koje načine postaviti svoje članove na izborne liste. Mi ćemo svakako pratiti glavni odbor SDP-a do njegovog kraja te vas izvijestiti o najnovijim informacijama kasnije u programu. A sastanak u središtu SDP-a je gotov. Idemo uživo na Iblerov trg gdje izjavu daje Peđa Grbin. Usvojeno onako kako sam ih kao predsjednik stranke predložio. A zašto su vam gradonačelnici tri ne baš mala grada, Bosilj, Basanese i Bilić odbili biti na listama? 2007. godine kada mi je to tadašnji predsjednik stranke predložio, ja sam smatrao da ne trebam biti na listi za Hrvatski sabor. I niti je on govorio o razlozima zbog kojih sam ja to odbio, niti sam ja. Uostalom, poštenije je da se to pita mene. Ja razloge i razgovore sa bilo kojim kolegama neću prenositi i mogu vam reći da je bilo još ljudi koji su smatrali da ne žele ili ne trebaju
ili im je to nespojivo sa poslom kojeg obnašaju, ili ne stignu, ili ne mogu biti na listama. Vi ste sad izdvojili njih trojicu, ali kao i u svakom izbornom ciklusu, tako i sada, ima naprosto ljudi koji smatraju da primjerice ne mogu biti istovremeno u svojem gradu, s obzirom na svoj životni stil i sve, da ne mogu biti istovremeno jedno i drugo. Ali kažem, razgovore koje sam vodio sa brojnim kolegicama i kolegama, a razgovarao sam sa svim našim kandidatima na listama za Hrvatski sabor prije nego što sam ih predložio, nisam nikad i neću nikad prepričavati. To se ne radi. Mi smo sa svim partnerima razgovarali, pregovarali i postigli dogovor. I taj dogovor odražava te razgovore koji su tekli prije toga. Prema svemu što ste do sada imali prilike vidjeti, u kojoj jedinici očekujete da SDP i vaši partneri očekuje najveća bitka? Pa najveća bitka nas očekuje u svim izbornim jedinicama, jer nisu sve izborne jedinice iste. Usporedit ću dvije. Recimo, 8. izborna jedinica, u njoj imamo i IDS. Njega u ostalim izbornim jedinicama nema. Nije isti omjer snaga između stranaka na hrvatskoj političkoj sceni, primjerice ni u 5. izbornoj jedinici ili u centru Zagreba. Ali ovo nije bitka u pojedinoj izbornoj jedinici. Ovo je bitka za demokratsku Hrvatsku. Jer nakon 2000-te, mi u 2024. godini opet imamo izbore za demokraciju. Pa nerado komentiram ankete, ali reći ću vam jednu stvar. U odnosu na Crobarometar od prije mjesec dana, znači usporedimo Crobarometar iz prošlog mjeseca sa Crobarometrom iz ovog mjeseca, SDP je narastao za 6%, a naša koalicija je na samo 6% od HDZ-a. I ono što je dobro, da kada idemo u koaliciji, onda je rezultat HDZ-a slabiji nego kad idemo odvojeno. I to pokazuje koliko smo blizu i koliko će ovi izbori biti pobjednički za bolju Hrvatsku. Imamo još 3 tjedna kampanje i tu ćemo se sučeliti sa idejama, sa ljudima na koje mi u SDP-u itekako možemo biti ponosni, ali isto tako, sa našom političkom konkurencijom i onima koji su nam u stvari ljuti protivnici, sučelit ćemo se i istinom. Jer kada govoriš o tome kako netko krade i koliko krade u Hrvatskoj, nažalost to nije niti kleveta, niti uvreda, nego je to naša činjenica. Mi se u ovom trenutku borimo protiv korumpirane stranke koja je pokrala državu, koja je iskoristila i nedaću naših građana, jer se kralo i na obnovi od potresa, ali se isto tako borimo i za Hrvatsku u kojoj će se živjeti bolje. Nikada više novca nije dolazilo u hrvatski državni proračun iz fondova Europske unije nego što je to sada, a ja vas pitam koliko je od toga došlo do hrvatskih građana. Samo jedna crtica. Proračun je, prije svega zbog europskih fondova, u Plenkovićevom mandatu narastao duplo. Rastao je 2,5 puta brže od penzija. 2,5 puta brže. Da su penzije rasle brzinom kao što je rastao proračun, danas bi umirovljenici prosječno imali možda i 800 eura. Pitajte ih da li imaju. I pitajte ih kako bi u tom slučaju živjeli. A to je samo stvar političke odluke kako će se preusmjeravati novac. Jer novca danas u Hrvatskoj ima više nego što je bilo ikad, ali on ne stiže do onih kojima je namijenjen. S jedne strane zbog lopovluka i krađe, a s druge zbog potpune nesposobnosti onih koji u ovom trenutku upravljaju državom. I to ćemo govoriti i protiv toga ćemo se boriti. I našim programima za veće plaće, za veće mirovine, za društveno poticanu stanogradnju, da ljudi ne moraju bankrotirati kada žele imati svoj krov nad glavom, za besplatne vrtiće, za bolje zdravstvo i tako dalje. Čitav niz stvari koje se mogu napraviti. Samo vrtići. Besplatni vrtići za svu djecu u Hrvatskoj koja ih danas pohađaju, 1% državnog proračuna. Od onih 32 milijarde eura rashoda trebalo bi izdvojiti 1% da za svako dijete koje danas ide u vrtić, on bude besplatan. Ja pitam Plenkovića zašto to ne želi napraviti.
To se može, to se mora i već samo time ćemo svim roditeljima koji imaju djecu vrtićke dobi olakšati život. Izgradnja stanova. Samo 1% proračuna i mi u 5 godina možemo imati 15.000 stanova koje će ljudi plaćati po normalnim cijenama. U Beču je u tim zaštićenim stanovima jednostoban stan u dijelu gdje se gradi javnim novcem 300 eura mjesečno. U Zagrebu ti na tržištu moraš platiti za isti takav stan 600 eura. A meni se nekako čini da su u Beču plaće nešto više. To su stvari o kojima ćemo govoriti u kampanji i s time idemo pred hrvatske ljude i sa našim listama koje su u stvari na ponos i dik u svakom SDP-ovcu. Recite, je li lista za Europski parlament samo SDP-ova ili će biti koalicijska, s obzirom da vidimo da je gospođa Orešković na njoj? Kako, zašto se uopće našla na njoj? Gospođa Orešković je na njoj, a ja sam dobio ovlast i da razgovaram i da sklopim sporazum i sa drugim partnerima. Za to imamo vremena, zato što se liste za Europski parlament mogu predavati tek od 9.4. zaključno sa 23. A s obzirom na neku dinamiku koju imamo, taman bi nam taj glavni odbor trebao pasti u periodu između 16. i 18. četvrtog, a mislim da ćemo tada imati malo puno ruke posla da bi sazivali sjednicu glavnog odbora. A znači li to da će biti još izmjena ili ovo... Ako se glavni odbor sazove i ako za time bude potreba, to je moguće. Ali u svakom slučaju, ovo je ono što smo mi danas usvojili. A glavni odbor, prije nego što se liste predaju, uvijek ima ovlasti to promijeniti. To ne znači da će se to dogoditi, samo da bude potpuno jasno kako funkcioniraju naše procedure. Dobro, vi ste rekli kako i zašto se gospođa Orešković naša, s obzirom da je na ulaznom mjestu Sabora, u prvoj jedinici. Mi u tome ne vidimo problem i mislimo da time postižemo sinergijski učinak za bolji rezultat na europskim izborima. A nije bilo nekog kvalitetnog SDP-ovca da se stane na tu listu? Dajte, molim vas, pa bilo je kvalitetnih SDP-ovaca koliko god hoćete. Mogli smo sastaviti listu i sa 100 ljudi da je bilo potrebno. Ali razgovarali smo i naša je procjena da je ovo ono što nama pomaže da ostvarimo bolji rezultat. I ja u tome ne vidim problem. Mi imamo brojne dodirne točke oko kojih se nalazimo i ja uopće ne vidim u čemu je problem da neko s kime surađujemo za Hrvatski sabor bude i neko s kime surađujemo za Europski parlament. Imate samo 5 osoba mlađih od 30 godina, što je oko 5%, a statut propisuje 20%. Proizlazi da SDP nije trebao biti u koaliciji Rijeke pravde, nego umirovljenici zajedno. Možete to nazvati kako hoćete, ali činjenica je da je prosječna dob naših kandidata takva da ona je ispod prosjeka hrvatske prosječne dobi. Imamo kvalitetne ljude i one mlađe životne dobi, imamo i one starije životne dobi. U svakom slučaju imamo ljude s kojima možemo ostvariti odličan rezultat, za što sam siguran da će hrvatski građani i prepoznati. Hvala vam. Eto, čuli smo Peđu Grbina, SDP ima svoje liste sa koalicijskim partnerima, a pomoć u izborima koga odabrati, N1 televizija vam želi pružiti svake srijede u tematskim debatama. Za 2 dana, u 12:15, kolegica Nina Kljenak će na temu borbe protiv korupcije razgovarati s predstavnicima 5 vodećih stranaka prema istraživanjima. No, tih 5 stranaka nisu sve što hrvatska politika nudi, a mi u svom programu prostor dajemo i ostalima. Tako je moj večerašnji gost, predsjednik Stranke Republika, gospodin Damir Vanđelić. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer i vama i našim slušateljicama i slušateljima, gledateljima. Prema posljednjoj anketi koja je objavljena na HRT-u, Stranka Republika je samo na 0,5%. Je li prelazak izbornog praga u ovom trenutku realnost? Pa ovak, mi imamo članove u svim izbornim jedinicama, ići ćemo u svim izbornim jedinicama na ove izbore. Dakle, imamo dovoljan broj članova, jaku infrastrukturu, radimo svaki dan. Mi smo ekipa koji su poduzetnici, sportaši, borci. Mi ćemo igrati do kraja, dok izbori ne budu, možda budu i pomaknuti, budući da su upitno ustavni. Vidjet ćemo, mi ćemo svoju igru odigrati do kraja i napraviti najbolje što možemo. Ne? Kažete upitno ustavni, imate li vi svoje mišljenje o tome? Je li ova cijela situacija ustavna ili nije ustavna? Pa ima mišljenje. Ima mišljenje prvo
Obojica se nisu sastala već 2,5 godine kao Vijeće za nacionalnu sigurnost. Pao je dron, izbio rat u Ukrajini, oni se ne sastaju, što zakonom su morali već 5 puta. HDZ je po mom sjećanju u 2 navrata bio na rubu ili s druge strane ruba što se tiče Ustava. Sad Milanović pleše po rubu Ustava. Po meni to nije dobro. Dakle, osim što izaziva nestabilnost i nelagodnost kod naših građana, to sigurno ne utječe dobro na demokratizaciju procesa u Hrvatskoj. Ja mislim da se Hrvatska ovim promjenama sad, blitzkrieg izborima, ulaskom Milanovića u izbornu utrku, vratila 10 godina unatrag. Vidite da se pojavljuje i Karamarko. Dakle, Karamarko, Plenković, Milanović. Ko da gleda televiziju prije 10 godina? Kako je u ovoj situaciji kada su izbori došli zaista brzo, kada je rok minimalan, čak na izbore idemo u srijedu, a ne u nedjelju da bi bila kampanja što kraća, kako je to jednoj novoj stranci, koliko to otežava pripreme i borbu za glasove? To maksimalno nama otežava, no međutim mi kad smo osnivali stranku prije 3 mjeseca imali smo 0. Jel? Tako da mi očekujemo sljedeća 3 tjedna da će svim našim građanima dojaditi ova prepucavanja koja nemaju nikakve sadržaja. Dakle, oni niti nude rješenja, niti imaju ljude koji znaju provesti ta rješenja. Trebamo se sjetiti da je zadnjih 11 godina vlada gospodina Milanovića i gospodina Plenkovića imala šansu upravljati Hrvatskom. Mi smo na samom ekonomskom dnu Europske unije, pravosudnom dnu Europske unije, korupcijskom dnu Europske unije. Prema tome, ako je to za što građani zaista žele, imat ćemo to i dalje. Ja mislim da to nije to, zato smo ušli u političku arenu. I sad jedna od mnogobrojnih izjava Andreja Plenkovića u ovom trenutku kao odgovor na vašu tvrdnju bi vam bila da imamo najbrži rast BDP-a u Europskoj uniji, da su porasle plaće, porasle su mirovine i da ne zaboravimo, otvorila se druga cijev tunela Učka. Evo ovako, to se vrlo jednostavno demontira. Dakle, naš BDP je praktički predzadnji u Europskoj uniji kad gledate po purchasing power parity. Dakle, usporedba kupovne moći. Drugo, naravno da imamo veliki rast kad smo imali ogroman pad. A mi smo zemlja koja zapravo zavisi od turizmu. Tijekom korone zbog turizma BDP je naglo pao i sad naglo raste. Vi kad gledate recimo građevinske radove, indeks građevinskih radova u Sloveniji u odnosu na 2015. Dakle, prije nego što je gospodin Plenković preuzeo mandat, je 185%. U Hrvatskoj je 160%. Dakle, bez obzira na potres i na sve, Slovenci imaju više građevinskih radova nego mi. Dakle, to su vam floskule. Dakle, imamo najveći rast u nekom kvartalu. To su bedastoće. Mi smo ekonomski na dnu. Pogledajte, mislim, Eurostat vrlo transparentno to prikazuje. Mi kao stranka to cijelo vrijeme objavljujemo i dajemo nekakve podatke. Dakle, mi smo argumentirani. Nudimo analizu postojećih problema i nudimo ta rješenja. Ovo što oni rade, to je čista laž. Dobro, koje je rješenje za situaciju s inflacijom? Evo, konkretno to, Hrvatska tu nema niti taj privid da stojimo dobro. Najgori smo u eurozoni po inflaciji. Cijelo vrijeme čujemo od strane vlade da je trend usporavanja. Ali taj trend usporavanja, očigledno prema usporedbi s ostalim članicama eurozone, nije dovoljen. Pa naša inflacija ima 2 razloga. Jedan je uvezana inflacija samim uvođenjem eura. Euro je imao takozvani quantitative easing, to je nekakvih 790 milijardi eura je otpušteno, odnosno oprošteno bankama. To je dakle uvezeni dio inflacije kad smo prihvatili euro. Mi smo na to upozoravali da treba uvesti euro, treba paziti u kom dijelu ciklusa. I drugi dio vam je čisto uzrokovan cijenama energije. Dakle, rat u Ukrajini je povisio cijene energije. Cijena energije utječe na sve ostalo, dakle transport, proizvodnju hrane i tako dalje, a tu je Hrvatska zapravo loša i kad pogledate, totalno neracionalno. Zato treba govoriti o kupovnoj moći. Primjerice, jedna piva iz Njemačke u Austriji košta 1 euro, u Hrvatskoj je 2 eura. Koji je za to razlog? Dakle, to vam je jedan dio uvezan na inflaciju. Je li u tim uvjetima moguće doći do ovih ciljanih, čini mi se, 2,5% koliko su pred sebe stavili kao cilj vlada u ovoj godini? Pa nama je najveći korektiv zapravo naša okolina, poslovna okolina. Dakle, ako bude Njemačka stabilna, koja je naš jak trgovački partner... Njemačka i nije baš sad stabilna. U tim pa nekakvim usporedbama Hrvatska stoji bolje. Pa to je problem. Italija kao naš trgovinski partner već zadnjih 10 godina kontinuirano ekonomski pada. Njemačka je praktički u nekoj stagflaciji. Dakle, ima stagnaciju i inflaciju koja... Njemačke građane koji su vrlo disciplinirani, oni vrlo brzo povuku kočnicu. Mi Hrvati, mi još uvijek živimo dosta luksuzno dok stvarno ne zveknemo glavom u dno, ali Njemci su već počeli povlačiti kočnicu i to je jedna od realnih opasnosti za Hrvatsku. Dakle, naša robna razmjena zaista ide k vragu. Mi sve više ovoga uvozimo, sve manje izvozimo. Taj robni deficit nam zapravo škodi. Mi postajemo neproizvodna nacija i pitanje je kako ćemo u budućnosti funkcionirati. Za to trebate imati nekog koji je vrlo analitičan, ko zna ponuditi realna rješenja i koji je u svom prijašnjem životu rješavao takve stvari. Jeste li to vi?
Plenković, pa ajmo ovako, Plenković do 2016. nije ništa rješavao. Onda je ušao u HDZ na crvenom tepihu, dakle nije on osnivao stranku, nije imao svoj program, on je jednostavno ušetao, rekao ne smije zemlja, odnosno stranka, biti taoc jednog čovjeka, sad smo svi taoc jednog ili dvojice ljudi. Ne? Mi imamo svoj program i mi smo zaista, zato smo i dali naziv Republike, drago mi je da je i Milanović se sjetio Treće Republike, iskreno da dobro broj, ovo bi bila Četvrta Republika, ali nema veze. Republika zato što institucije treba jačati. No međutim, njih obojca ruše te institucije. Dakle, i državnog odvjetnika, i Ustavni sud, i tako dalje. Dakle, Ustavni sud, ma šta me briga što oni kažu, jel? Da ste vi bili u Saboru, bili podržali izbor Ivana Turudića? Ne, ne bih podržao izbor Ivana Turudića. Treba napraviti takav proces da dođu kvalitetniji kandidati i da oni budu i sigurnosno provjereni na vrijeme, a ne na ovaj način koji je bio dvojben sigurnosne provjere. Ali na kraju krajeva to moraju biti ljudi koji su dovoljno etični, koji nemaju svoju povijest koja je diskutabilna. Ja se samo sjećam da je gospodin Turudić bježao policiji kad je prebrzo vozio. Jel? Kao nisam ja znao zašto me oni natjeravaju. Pa mislim, to ne možeš biti sudac. Možeš biti kaj god hoćeš. Tam kod mene na Peščinici možeš raditi kaj god hoćeš, imati kafić, ali ne možeš biti sudac, srećo. Dobro, što vi nudite biračima kako popraviti sve ovo što ste nabrojali sada da ne valja? Pa mi ćemo to pokazati svojim izbornim listama. Dakle, kod nas na izbornim listama nositelji su ljudi koji su, recimo, gospodin Aleksić koji je bavio se problemima Franka i ukupno problemima potrošača u Hrvatskoj. Na našim izbornim listama su poznati zviždači poput Adrijane Cvrtila, Josipa Viteza i tako dalje. Dakle, mi honoriramo te ljude i želimo da njihovo iskustvo bude nagrađeno, da oni budu ponos Hrvatske i da se njihova iskustva ugrade u potrebne elemente da se više ne događa ovoliki kriminal kao što se događa. Također, na našim listama su dokazani ljudi. Dakle, ljudi su kad god je Hrvatskoj trebalo, da li je to bio Domovinski rat, da li je to bilo poduzetništvo, oni su napravili svoj dio posla. Nisu pobjegli, nisu bili, ne znam, u Briselu, nisu bježali. Oni su napravili svoj dio posla. U poduzetništvu sve stvari koje sam si zacrtao u životu, ja sam napravio. Ljudi koji su sa mnom radili, znaju za to. Je li u to upada što ste zacrtali sebi i vrijeme kad ste bili na čelu fonda? Mnogi kažu da tu niste napravili dovoljno. Pa tu treba ponovo podsjetiti na dvije stvari. Prvo, dakle, kad sam ja dao ostavku u fondu, do tada mi smo dobili jednu jedinu odluku od Ministarstva graditeljstva. Dakle, cijelo vrijeme smo to govorili. I dan danas je, se vidi se, ja sam prije 2,5 godine otišao iz fonda. Mi privatno kao obitelj u jednom poduzetničkom pohvatu smo napravili 4 stambene zgrade, ne znam koliko još objekata, i još vodimo projekte za neke druge velike investitore. Dakle, to sam ja napravio 2,5 godine. Sam. E sad ja vas pitam šta je napravljeno u Zagrebu. Nijedna zamjenska kuća nije završena. Nijedna. Stambena zgrada ili poslovna zgrada koja je oštećena u potresu i dali su zahtjev nije uklonjena niti u Zagrebu, niti u Banovini. Zašto vi niste mogli to pokrenuti? Je li to bio problem sustava da vam netko ne da da pokrenete sve skupa, tako da nemate podršku? Ili... Ne, nije stvar u podršci. Dakle, fond vam je provedbeno tijelo. Dakle, i on je bio nadležan samo za Zagreb. Dakle, tu također postoje dvojbe šta je napravio u Petrinji i tako. Nije ni mogao, zakon je rekao samo za Zagreb. Fond vam je provedbeno tijelo koje je dobio odluku iz ministarstva i po njoj radi. Do tada smo mogli isplaćivati samo novčane naknade i to smo radili dosta brzo u roku par dana. No međutim, prva odluka je došla praktički 18 mjeseci, prva odluka, 18 mjeseci od potresa. Druga odluka o zamjenskoj obiteljskoj kući je došla 19 mjeseci od potresa. Meni je to bilo apsolutno neprihvatljivo. Na to smo upozoravali na prvom sastanku s premijerom da je upravni proces koji ministarstvo radi toliko kompleksan da 10 godina neće riješiti papire. To se i pokazalo. Dakle, obnova od potresa je totalni bajpas. Dakle, radila ga je stožer, uklanjala je građevinska inspekcija i po zakonu o obnovi nije napravljeno skoro ništa. Idete li u koaliciju s Fokusom? Mi idemo u koaliciju sa onim strankama s kojima smo do sada razgovarali i s kojima smo se uspjeli dogovoriti. To ćemo objaviti u srijedu. To su stranke koje su nama zapravo centričke liberalne stranke, koje su široko lijevo i desno i koje nama odgovaraju. I koje prate poduzetništvo. Ne, nego one stranke koje će pomaknuti ekonomski Hrvatsku imaju svoje socijalne programe, dakle mi smo govorili o povećanju plaća, neto plaća, o povećanju mirovina, o brigi za mlade, stanovanju mladih, prijevozu mladih i tako dalje, jaslicama, vrtićima, dakle imamo i socijalni segment, ali taj socijalni segment da bi se isfinancirao, potreban je ovaj takozvani, kako vi kažu, desni segment. Trebate imati poduzetništvo, trebate povećati produktivnost, trebate povećati ukupni BDP Hrvatske. Jeste li sve dogovorili sa strankama? Jesu li liste gotove? Mi smo se sa nekoliko partnera praktički sve dogovorili. Ok, onda ćemo otkriti, ako je sve već dogovoreno, možete nam otkriti, evo bar je li Fokus među njima? Fokus je također među njima, ali to ćete čuti u srijedu. S njima razgovaramo, da. Razgovarate na razini cijele Hrvatske, na razini pojedinih izbornih. Na razini cijele Hrvatske, da. Dakle, rekli ste da ćete biti u svim izbornim jedinicama. Da. Koji rezultat bi vas zadovoljio?
Pa mene bi zadovoljio onaj rezultat koji će pomaknuti Hrvatsku. Dakle, vlada nacionalnog spasa zvuči kao jedan dobar recept. Pitanje je kako će biti napravljena. Dakle, nama nijedan sustav, i ovaj autokratski kakav imamo danas, dakle ovu lažnu demokraciju koju imamo danas, bio bi dobar kad bi ga vodili pravi ljudi. Dakle, to znači da se nudite sad upravo Zoranu Milanoviću i njegovoj vladi nacionalnog spasa? Nikom se ja ne nudim, stvarno, meni vam to u životu ne treba. Ja mislim da se pokazao kao čovjek koji je imao kičmu kad god je trebalo. Ja ću podsjetiti samo, ja sam bio svjedok na sudu za ratne zločine 4-5 puta, svjedok na sudu protiv Sanadera, bio sam svjedok u Hagu i Washingtonu na strani Republike Hrvatske protiv MOL-a. Dakle, protiv MOL-a. Prema tome, meni se niko ne treba niti nuditi, niti se ja nekome trebam nuditi. Dobro, kad izbori prođu i kad pogledate kakva je situacija, kad vidimo kakav je raspored karata u tom trenutku, očigledno je da će relativni pobjednik biti, samo da nećemo imati apsolutnog pobjednika. Ako prođete u Sabor, očekivat će se da se priklonite jednoj ili drugoj strani, kome ste bliže. Je li to lijeva opcija, lijeva koalicija ili desna koalicija? Mi smo vam vrlo jasno rekli već kod osnivanja stranke, dakle, ljudi koji čak i razmišljaju, ja bih rekao, centar i desno, rekli su nikako ne HDZ, ni prije, ni poslije izbora. HDZ je jednostavno toksičan, on se treba jedan ili dva mandata očistiti od tih otrova koji su mu u tijelu i cijele te interesne kriminalne organizacije, mora se odmoriti. Ja im želim sve dobro, ali van izvršne vlasti. Nije od centra desno samo HDZ? Ne, nije od centra desno samo HDZ, no međutim mi sa nekim radikalnim opcijama, ni lijevim ni desnim, ne želimo uopće razgovarati zato što ti ljudi ne govore argumentima i programima, oni su dogmatski nastrojeni, jedni bi otimali imovinu, drugi bi radili nešto drugo, vraćali na 70 godina u prošlost, ja mislim da to nama ne treba. Po opisu, ako mogu pretpostaviti, govorite s jedne strane o Radničkoj fronti, primjerice, s druge strane o Domovinskom pokretu, Suverenistima? Pa recimo, da, otprilike, no međutim nisu ni u Domovinskom pokretu svi isti, jel? To znači da ako vam ne odgovaraju jedni, ne odgovaram drugi, ne odgovaram HDZ, dakle Zoran Milanović može? Pa ja ću vam reći ovako, dakle, mene najviše zanima ko u svemu kad radim posao, dakle, mene ne zanima, kad dođete u neku firmu, zanima vas konkretno s kim pričate, ne? Firma može imati kao, ne znam, SDP, 400 tisuća glasača. Što vi mislite s kim danas možete pričati? S Peđom Grbinom ili sa Zoranom Milanovićem pa u ovoj situaciji? Pa to vam nije problem. Dakle, vi danas ni u HDZ-u, ni u SDP-u realno nemate s kim razgovarati. Dakle, niti jedni, niti drugi nemaju niti stručne ljude, a ja bih rekao zaista da imamo i taj problem etike, odnosno poštivanja institucija u najmanju ruku. S takvim ljudima je teško razgovarati. Mi to ne prihvaćamo. Pa evo, IDS je izašao iz koalicije s SDP-om zbog Ustavnog suda i ulaska Milanovića. Kako gledate tu cijelu situaciju s tom koalicijom koja je, ako se ne varam, počela sa 12 interesnih strana, kako ima jedini zajednički nazivnik bio rušenje HDZ-a, pa se onda kad su počeli pričati o konkretnim stvarima, to sve počelo osipati da bi na kraju završila naša strana. Pa to smo mi različiti. Mi razgovaramo o izgradnji Hrvatske, mi govorimo o pokretanju Hrvatske, mi govorimo o tome da Hrvatska mora biti zemlja blagostanja, odnosno da mora biti zemlja u kojoj ljudi žele živjeti, a ne kao ovih pola miliona ljudi koje je otišlo. Prema tome, to je osnovna razlika među nas. Zašto se te koalicije osipaju? Iz jednog jedinog razloga. To su vam privatni interesi i ego. Ja očekujem da će se i dalje rasipati, ja čak očekujem da sljedeća vlada, lijeva ili desna, kako god hoćete, zbog privatnih interesa i ega će se i dalje nastaviti raspadati. Ja mislim da nas očekuje crnogorski scenarij i nekoliko izbora u sljedećih godinu dana. Znači nema stabilne vlade. Tako je. Bio sam igrom slučaja, sam pokrivao osnivanje vaše udruge Zrin. Novinarski pratio sam tu situaciju. Vi ste tada govorili da osobno u politiku nećete, ali ste se nudili političkim opcijama koje žele surađivati s vama, da im radite nekakve projekte, ako se ne varam, da surađujete s njima, da im pomažete u kreiranju politika koje su bitne za Hrvatsku. Dobro, ako tada niste htjeli u politiku, zašto sada idete u politiku? Ovak, zato što to znači da nitko nije bio zainteresiran tada za raditi s vama u, to, u toj udruzi? Tako. Ne, dakle mi smo u udruzi skupili nekakvih 350 ne, mislim s udrugom, da se, visokoobrazovanih ljudi. Dosta smo novaca investirali u određena istraživanja. Imali smo i par konferencija od informacijske sigurnosti, dakle digitalizacije izbora i tako dalje. No međutim, vi pišete, ne znam, ministru Malenici, kažete napravili smo jedno istraživanje koje se tiče upravnih postupaka ili recimo digitalnih izbora i tako dalje. Htjeli bi vam dati sirove podatke, to vrijedi 20.000 eura, toliko je plaćeno, ne? On vam neće odgovoriti ni na mail. Njega to ne zanima. Glas naroda, ma ne zanima nas. Mi smo nekakva tam elita, ono, Savez komunista Jugoslavije, samo smo se brendirali malo drugačije, svejedno je li plava ili crvena boja, ali mi smo na vlasti i ova stoka dole nas uopće ne zanima. Mi smo upravo protiv toga. Da je. I to nas je zapravo natjeralo da kad smo i razgovarali u upravnom odboru Zrina, da kažemo nama je dosta, ja mislim da treba ući u političku arenu i probati probiti ovim mladim ljudima nekakav put. Dakle, mi sad u stranci imamo jako puno mladih i obrazovanih ljudi, studenata i tako dalje. Mi ćemo probati njima prokrčiti put. Dakle, nije, nama karijera ne treba. Dakle, meni je puno ljepše recimo raditi neke druge poslove nego danas se družiti s ovakvim ljudima. To, kako da velim, ne digne vam baš to nekako
energiju. Dobro, imali smo situaciju u prošlosti kada je bila vlada HDZ-a i Mosta, Karamarkovog HDZ-a i Mosta, kada je za premijera predstavljen čovjek koji nije sudjelovao u izbornoj utrci, Tim Orešković. Što kad bi vama netko došao sutra s tom idejom da kaže, evo, Damir Vanđelić je čovjek iz sustava, čovjek koji je prošao u biznisu nešto, pokazao je, kao što sami kažete, sve što ste sebi zacrtali da ste ostvarili, da vam netko kaže, ok, evo, povedi nas. Ovo povedi nas bi podrazumijevalo da morate imati sve ostale strukture usklađene. Prema tome, vi možete biti premijer kao što je bio Tim Orešković, kog ja osobno sam upoznao. Dakle, čovjek je pošten, čovjek je pametan, nije poznao nikog u Hrvatskoj, to je već veliki problem, jer onda izgubite jako puno vremena da shvatite kako sistem funkcionira i tko je tko, jer on se ljudi vrlo brzo prodaju da su nešto što nisu. Dakle, Tim je sam rekao kad su glasali o njegovom razrješenju, razrješuju me radi INE i SOE. Problem vam je ostao zapravo u srži isti. I opet se pojavljuju isti ljudi, INU nismo riješili, SOE nismo riješili, jedina smo zemlja u svijetu, koliko ja znam, koji vodi čovjek koji ima dvostruko državljanstvo. Za tajnu službu vodiš dva državljanstva. Mislim, ja ne znam, je li ovo vic ili šta je to. Jel? Dakle, mi takve stvari nismo riješili. Sada vam neko ponudi. Dođite i vodite. Lako je donijeti plan, treba ga provesti. Dakle, Hrvatskoj nikad nije bio problem napraviti neki dobar program. Pa evo, HDZ ima fenomenalan program, Njemci su im ga napravili. Šta su oni proveli od tog programa? Ništa. Za mirovine obećali 60%, sad nude 47 ili koliko, ne. Dakle, ne znam ni koje brojke su napisali u programu. Nije problem ima dobar program. Oni postoje. I naš program je dobar i možda su i neki drugi programi dobri. Ono što mi znamo je provest. Ako neko kaže, Damire, molim te, evo, vodi taj tim, u tom timu moraju biti ljudi koji su sposobni to izvršiti. Dakle, ministar financija, ministar gospodarstva, to moraju biti reputabilni ljudi sa poviješću uspješnih zadataka, a ne neko koji je prvi put došao i nema pojma ni o čemu što radi. Mi svjedočimo sada, evo vidjeli smo i spot Mosta u kojem Nikola Grmoja repa, vidimo komunikaciju između premijera i predsjednika Republike koji se sam ističe kao kandidat na ovim izborima, dosta toga ide u estradizaciju. Je li politička komunikacija u Hrvatskoj estradizirana zato što građani to žele gledati ili zato što je to jedino što se može ponuditi? Pa ja mislim da ste na dobrom tragu. Znači, prvo, 17.4. koliko ja znam je dan cirkusanata. Ne? Izgleda da se sad mnogi akteri na političkoj sceni upravo tako ponašaju. A zašto je to tako? Jel? Vi kad negdje dođete, onda je osnovni trik da vi govorite samo o onome što zaista znate. Dakle, možete pjevati, možete pričati gluposti, možete vrijeđati sugovornika pa se to skrene, možete reći ne znam, NATO je pogriješio kad smo bombardirali Beograd, nije trebalo priznati Prištinu i tako dalje, nisu europska sredstva nego su drugi konto pa nije lopov jel sam zato što je neki drugi novac i tako dalje. Cijelo vrijeme vam je divergencija pažnje ljudi i ovaj put je to toliko iscrpljeno da je sad pretvoreno u cirkus. Dakle, ono skreću pažnju ljudima i sad su došli do cirkusa i to je kraj. Vidjet ćemo kako će se taj, kako kažete, cirkus nastaviti. Nije još dugo do 17. travnja. Želim vam puno sreće na izborima i hvala vam lijepa što ste nam došli u gost. Hvala lijepo. Predizborna kampanja će nas zabavljati i narednih dana. Ako ste nešto propustili, pronađite to na portalu N1 Info. Mi ćemo na kratak predah, a kad se vratimo, demistificirat ćemo posljednje događaje na Kraljevskom dvoru.